izglasan, uključujući i sa glasom Viktora Gotovca, hitno uvrštanje kredita na dnevni red. Inače ne bi moglo biti ni uvršteno. Zašto? Jer smo to dogovorili ranije. U četvrtak je sjednica odbora za financije, predsjeda njom zastupnica Dina Vasić. Jednoglasno izglasa kredit. Jednoglasno. Uključujući i njen glas. U petak sjednica gradskog odbora SDP-a. I tamo je ta ista zastupnica Vasić, tada još članica kluba SDP-a, daje preporuku da se glasa za kredit. U petak. I sve se odjednom mijenja u ponedjeljak. Zašto? To sigurno veze s kreditom nema. Nego ima veze s time što jedino od svih točaka dnevnog reda u ponedjeljak za kredit trebala apsolutna većina. Znači jedino su za kredit trebali glasovi zastupnika SDP-a. Za nijednu drugu točku. I zato odjednom postaje kredit problem. A do sada nije bio problem. I znači to su sve spinovi koji se non stop puštaju u medije. Da nije bilo odluka o sudužništvu prije skupštine, kako nije bilo? Pa uploadano se na web stranice gradske skupštine jer su zastupnici htjeli vidjeti da li postoje odluke skupština, društava, tvrtki, čeri o sudužništvu. Znači, ne samo da su im pokazali, nego su ušli u materijale prije glasanja uopće o kreditu u skupštini. Znači, nikakvih tu... Znači, postoje ne samo to, nego postoje i vanjski pravni savjetnici, vanjska odvjetnička društva koje unajmi holding u sve svoje stručne pravne službe koje ima, u sve stručne pravne službe, gradske uprave, gradske skupštine, postoje još i vanjski pravni savjetnici. Pa onda još i vanjski pravni savjetnici banaka. I na kraju, nikakvih problema za kredit da se realizira nije bilo. I još jednom ću ponoviti ono što stalno se zaboravlja. 92% staro zaduženje, novac koji je potrošen prije nego što smo mi došli na vlast. Samo 8% je novo zaduženje koje će se iskoristiti za otpremnine radnika koji će dobiti ili su dali otkaz do kraja ove godine. Kako bi mogao na zdrave noge Zagrebački holding stati? Jer je, ajmo staviti to u perspektivu, Zagrebački holding koji ima dvostruko manje prihoda od grada Zagreba je više nego dvostruko zadužen od grada Zagreba. Znači, zaobilazio se, znači, prijašnja ta garnitura, Slavko Kojić, koji nam sada drže lekcije, su zaobilazili su zakon i grad Zagreb nezakonito zadužili preko Zagrebačkog holdinga. I zato Zagrebački holding sa dvostruko manjim prihodima od grada Zagreba ima dvostruko veći dug. Znači, 5 milijardi kuna, a 4 milijarde kuna su prihodi godišnji. Zagreb 10 milijardi kuna prihoda, a oko nešto više od 2 milijarde kuna su je dug. Cijela lekcija o tome da smo mi trebali prodati nekretnine koje oni nisu uspjeli, koji sam priznaju da nisu uspjeli prodati nekretnine od holdinga. I u čemu je, evo, ako može netko od vas reći u čemu je problem, zašto ovaj kredit štetan za holding? Ako mi može netko od vas reći u čemu je problem? Znači, postoje nekretnine koje su dane u zalog. Nijedna od tih nekretnina se ne koristi za komunalne djelatnosti. Nijedna. Znači, neiskorištene nekretnine. Koje je prošla garnitura pokušala prodati pa nije uspjela. I treba se vratiti dugove koje su oni digli i novac koji su potrošili prije nego što su mi došli na vlast. U protivnom, šta je alternativa? Stečaj holdinga. Šta se onda dešava? Znači, doista ne vidim ni jedan, nisam čuo ni jedan suvisao argument u čemu je problem sa ovim kreditom. Posebice imajući na umu da na kritike drže oni koji su nas u ovu situaciju zapravo doveli. Potpuno neodgovorno. Znači, ko diže milijardu kuna kratkoročnih kredita koji kaže da će vratiti u godinu dana, ima gubitak godišnje od 8 milijuna kuna. Ko to radi? Ko to normalno radi?